Na dnevnom redu 20. sjednice Jakovljanskog općinskog vijeća našao se među ostalim prijedlog odluke o prvoj izmjeni proračuna za ovu godinu. Koji smo morali ići isključivo zbog toga da osiguramo novčana sredstva za izgradnju dječjeg vrtića. Nakon nabave cijena, najniža cijena nam nije dostatna, znači onaj iznos koji je bio osiguran u proračunu 2024. Tako da smo morali evo ići u rebalans i kako bi dobili suglasnost od vlade za zaduženje kreditno za razliku koju smo već dobili jedan dio novčanih sredstava bespovratnih iz MPO-a. Nadamo se da ćemo evo ubrzo dobiti suglasnost vlade za kreditno zaduženje koje općina Jakovlje prema svom prihodu može otplaćivati, ali ono što je najvažnije je da ćemo krenuti sa izgradnjom dječjeg vrtića i da će izgradnjom istog sva djeca sa područja općine Jakovlje imati mjesto u vrtiću u svojem mjestu stanovanja. No, poznavajući vas, vi ćete sigurno i te novce iz drugih izvora pokušati nadomjestiti, tako da možda to kreditno zaduženje u konačnici kad sve završi i neće biti. Tako je, mi se trenutno moramo zadužiti, mi ćemo i dalje se javljati na sve otvorene javne pozive. Jedan javni poziv za izgradnju dječjih vrtića najavljen je rujnu ove godine. Javit ćemo se i na taj poziv kako bi osigurali još dio besplatnih sredstava i smanjili evo taj iznos kreditnog zaduženja. Posljednje točke dnevnog reda bili su prijedlozi odluke o pokretanju postupka za evidentiranje izvedenog stanja nerazvrstane Topličke ceste. Tehničke točke upisujemo nerazvrstane ceste koje evo po zakonu cestama moramo upisati kako bi mogli u njih ulagati, ali isto tako bilo je vijećničkih pitanja o nekim radovima što se tiče na području općine Jakovlje. Moram naglasiti da evo u ovom zimskom periodu nismo stali sa radovima, znači rade se rekonstrukcija krovišta na zgradi DVD-a u Kraljevom vrhu. Javili smo se i na natječaj za energetsku obnovu, čekamo rezultate, nadamo se da će biti pozitivni kako bi evo i napravili energetsku obnovu te zgrade i ostane nam još uređenje samog interijera. Radili smo i na mjesnom groblju u Kraljevom vrhu. Pri kraju je znači sama izgradnja staze broj 3. Osigurali smo već novčana sredstva za izgradnju dijela staze broj 1, prve faze. Drugu fazu ćemo se javiti ove godine na natječaj, tako bi da bi završili i stazu broj 1. A plan nam je evo sve naše staze znači napraviti rekonstrukciju i staviti nove ploče kako bi bilo evo i ljepše za vidjeti i lakše za znači posjetiteljima samog groblja. Načelnica Borovec najavila je da sljedećeg tjedna u Jakovlju kreću radovi na Topličkoj cesti na građenju nastavka staze dugog oko 600 metara. Općina je također pred ishođenjem građevinske dozvole za početak građenja staze na početku Jakovlja sa strane Bistre na Zagrebačkoj cesti.